Neki ljudi svijet posmatraju kao veliko igralište, mjesto gdje je moguće sve i bilo šta, bez obzira na okruženje i prepreke. Jedan od takvih je majstor jahanja na motornim sankama, Levi Lavallee, dečko koji je odrastao u Minnesota, čije ulice smatra svojim igralištem. Tamo, na te ulice, svojim vratolomijama donio je svijet Red Bulla, a kako izgleda taj svijet procijenite sami kroz vratolomiju nazvanu Urban Snowmobiling. I još nešto, ko kaže da se motorne sanke ne mogu voziti mimo snijega? Vidite da mogu. Ipak, bolje je, ne pokušavajte ovo kod kuće. Yeah.